Nadam se da se ova nevjerojatna atmosfera Hojana uspijeva doživjeti ovako preko videa. Otprilike je negdje 6 sati. Lagano je sunce zašlo iza obzora. A onda zapravo Hojan počinje živjeti u svojoj raskoši, u svojoj ljepoti, kada sve ove silne barke izađu van, kada upale lampione, ne samo one, već zapravo čitav grad upali lampione, temperatura se spusti na nekakvih ugodnih 22-23 stupnja. Svi turisti, svi posjetitelji izađu van na ulice i onda grad počne živjeti u svojoj onoj raskoši. I tako možemo slobodno reći zadnjih 2000 godina. To sve skupa znao je prepoznati i UNESCO, te ga je stavio na svoju listu svjetske kulturne baštine 1999. godine. Pozdrav iz Vijetnama, pozdrav iz Hojana.